Kroz historiju islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, Mekteb je bio i ostaje jedan od najvažnijih elemenata u njezinoj misiji odgojno-obrazovnog rada. Mekteb je briga i pažnja za one koji stasavaju. Obaveza je omogućiti im da uče o dini islamu i ukazati im na istinske vrijednosti kojima će ispuniti svoja prsa i utkati ih u svoju životnu praksu. Usmjeravanje djece na mektebsku nastavu potvrda je slijeđenja Božije naredbe da učimo i čitamo. Svake godine islamska zajednica nastoji osigurati nesmetano održavanje mektebske nastave, kako svojim kadrovima mualima, tako i ostalim potrebnim materijalnim i tehničkim sredstvima. Dragi roditelji, svojom saradnjom uz vašu djecu sa njihovim mualimima učestvujete u veličanstvenom dobročinstvu podučavanja vaše djece dini islamu. Poslije kuće Mekteb je tvrđava vrijednosti koje se ljubomorno čuvaju. Danas su putevi od naših kuća do naših džamija i Mekteba prohodniji nego ikada. Valja to iskoristiti. To će biti pokazatelj da nam je stalo do naše djece, do njihovog odgoja i obrazovanja, do njihove sreće. Biće to potvrda da istinski živimo svoju vjeru. Mekteb je ulaganje u budućnost. Djeca će to uzvratiti životom časnih i poštenih vjernika i građana. Draga djeco, je li tako?